Ministar poduzetništva i obrta prošlog je utorka posjetio Makarsku. Makarski SDP u hotelu Park organizirao tribinu pod nazivom Poduzetništvo i obrtništvo, na kojoj je gostovao ministar Gordan Maras. Ministar je govorio o prvih 100 dana rada vlade, osvrnuši se na planove povećanja investicija i reforme kojima bi se trebalo rasteretiti gospodarstvo. Također je najavio i povoljne mogućnosti financiranja malog i srednjeg poduzetništva u turističkom gospodarstvu te dobivanja poticajnih sredstava u cilju poboljšanja turističke ponude. Isto tako, na pitanje Gordane Vladimir iz Podgore, Maras je najavio skorašnju privatizaciju hotelskih kuća, među kojima i hotela Podgora. O Makarska moja, najljepša nasi. U sportskoj dvorani osnovne škole Stjepana Ivičevića u Makarskoj održano je općinsko natjecanje na kojem su sudjelovale 3 ekipe makarskih osnovnih škola. U raznim disciplinama prve pomoći najspretnijom se pokazala ekipa osnovne škole oca Petra Perice, koja će 23. travnja nastupiti na županijskom natjecanju u Metkoviću. Nešto više o značaju ovog natjecanja rekao nam je prvi čovjek Crvenog križa Lenjin Puharić. Ovo takmičenje vrlo značajno za sve škole i koji učestvuju u ovom programu, zato što ta djeca toliko izuču tu prvu pomoć da mogu pomognuti svakom građaninu koje mu se zadesi neka nesreća, čak od saobraćajne nesreće na moru, padova srčanih udara i tako dalje. U Makarskoj je predstavljena nova knjiga koja govori o pretrpljenim strahotama žena za vrijeme Domovinskog rata. Hotel Meteor prošlog je ponedjeljka bio mjesto predstavljanja knjige Sunčica autorice Marije Slišković. Samo je predstavljanje organizirala zajednica žena HDZ-a Katarina Zrinska i Gradsko povjerenstvo za ravnopravnost spolova. Posjetitelji su u potpunoj tišini slušali svjedočenje Ružice Erdelj o pretrpljenom strahotama u Domovinskom ratu. Svim ženama koje su doživjele zločine puno je podršku dao predsjednik društva logoraša Daniel Rehak, jedan od glavnih aktivista u akciji u kojoj se traži da Hrvatska konačno procesuira zločine nad silovanim ženama. Povodom Dana planete u kojem su se sva svjetla gasila na jedan sat, u Makarskoj je organizirana i radna akcija čišćenja. Radnoj akciji koju je organizirao Glorijan Grabner, djelatnik Crvenog križa i predsjednik udruge Daupa Orion, odazvali su se djelatnici grada te ekipa iz udruge Art of Living. U akciji čišćenja šume i plaže Makarskog poluotoka Sveti Petar 11 volontera prikupilo 20 vreća smeća, a u svega nekoliko sati nije bilo moguće obuhvatiti čitav poluotok. Organizator ove hvale vrijedne akcije se pobrinuo da se volonterima osigura sav potreban pribor koji su donirale Hrvatske šume. Ja se zahvaljujem svim ljudima i sugrađanima koji su se odazvali, posebno volonterima Crvenog križa, udruzi Orion, te također i udruzi Art of Living, koji su već nekoliko akcija napravili prije nas. Evo, koristim priliku da pozovem sve ljude koji inače šparogare i skupljaju šparoge po Svetom Petru i Osejavi, da kad već to rade i uzimaju od prirode, da ponesu sa sobom jednu vreću u kojoj će skupiti smeće i tako pridonijeti ljepšen izgled našeg grada. Projekt pod nazivom Ja i moja obitelj, koji su započele odgajateljice dječjeg vrtića Maslačak, rezultirao je zanimljivom izložbom. A3 hotela Biokovo prošle srijede bio je prepun dječjeg osmijeha. Oko 80 djece iz skupina Dupini, Ribice, Štrumfovi i Bubamarci predstavilo je svoje likovne radove obiteljskih stabala načinjenih u obliku grančica masline ili kuća u kojoj je smješten svaki član obitelji izrađen od gline. Cijeli su projekt vodile odgajateljice Jelena Erceg, Slavenka Urlić, Josipa Pajić i Marina Čizmić-Kovačević, koje su nam rekle kako su roditelji s djecom posljednji tjedan prije izložbe odrađivali u vrtiću, a prije toga istražili genealogiju svoje obitelji i prikupili fotografije. Prema riječima odgajateljice, obiteljsko je stablo odgovor na učinke globalizacije i tehnološkog napretka, a važno je znati tko smo i odakle potičemo, jer samo stablo koje ima čvrst korijen dugo i sretno živi.
Posljednji natjecatelj u tjednom ciklusu Marendina bio je Tonko Tomaš, kojem je u pripremi asistirao njegov prijatelj Jure Bešker. Kao i svaki put do sad, odlazimo na lice mjesta kako bi iz prve ruke doznali kakvo nam iznenađenje sprema ovaj duet. Pa da čujemo. Mi danas spremamo pivca na lešo sa purom. A ideja je došla što je moj prijatelj Jure Đava, Jure Bešker, došao u konomu i reka mi je da mu je žena danas za ručak, za kripo spremila pulastra. Jer da hoće da dobiju još jedno dite i da dobije pivac je znak zore, svitanja novog dana. Pulastri su se davali ženama prije nego bi rađale da bi dobile što više snage. Za predjelo je Tonko izabrao starobrljanski specijalitet zvan blitvenjača koji izgledom podsjeća na soparnik. Za slatki deset pobrina se Jurina supruga Žina koja je pripremila suve smokve s bajamima i čokoladom. Uz najavu službenog glasnogovornika Jurice Bega, Tonko i Jure iznijeli su prve porcije lešo pivca s domaćom purom. Po prvim reakcijama konzumenata dalo se naslutiti da će se letvica što se tiče ocjene visoko podići. U sveopćem veselju, kao što obično biva u konobi Kalelarga, završilo je ocjenjivanje, a potom je službeni sudac Braco Bušelić priopćio revijalnu i stručnu ocjenu. Glasovalo je vas ukupno 50 i prosječnu ocjenu su mu dali 4,775. Evo ga. Lešo pivca, ja sam mu da 4,85. Evo ga. Hvala vam. Zadovoljan i prezadovoljan. I ja čestitam. I hvala lijepo. I moje čestitke. Ovo je bilo krasno, ideja je bila dobra i izvedba još bolja. Je. Pred kraj druženja Tonkov prijatelj Miro Ravlić, inspiriran novim događajem, izrecitirao je prigodnu pjesmu. Ponedjeljak u aprilsko veče, naš Marendin sad ide je teče. Tonko Tomaš, Jure Bešker Đava, domaćini da zaboli glava. Rano zorom pirgaš ih bude i za klanje sami sebe nude. Čuli su ih i rano se digli, na komaštre vodu navisili. Porijeklo i mjesto Žeševica pravo mjesto za uzgojit pivca. Tonko kuva, a pomaže mama za Marija najbolja reklama. Mali vridan, ali neka još sisa, konobu mu još nije prepisa. Protekla dva tjedna Makarski je Zmaj odigrao tri utakmice. Na teškom gostovanju u Stobreču Zmaj odigrao vrhunsku utakmicu u kojoj je teškim previdom sudca Kosora ostao zakinut za dva boda. Nakon Primorca u Makarsku su došle također visokoplasirane Hrvace koje su pred utakmicu najavile pobjedu protiv posljednje plasiranog Zmaja. Međutim, dan poslije čitatelji novina diljem Dalmacije pomislili su kako je rezultat u sportskoj rubrici treće lige vjerojatno tiskarska pogreška. Visoka pobjeda od 8 zgoditaka i briljantna igra Zmaja sigurno nije trenera gostiju ostavila ravnodušnim. Ne znam šta bi rekao, stvarno ne znam šta bi rekao, ovo mi prvi put, već sam 20 godina trener, ovako nešto još nisam doživio, ne radi 8 golova, nego jednostavno radi ponašanja moje ekipe. Mislim da ovo neće ići ovako, moram dobro razmisliti šta ću napraviti, jer ja svoje ime nisam ovdje došao prokockat i da mi se smiju ljudi, jer ovo je sramota ne samo za mene. Ja sam trener, ovo je moja ekipa, izgubili smo 8-0, stvarno ne znam šta bi više rekao. Puno sretni izgledao je jedan od najboljih aktera u redovima domaćih. Pa ja bih rekao da smo utakmicu odigrali iznenađujuće dobro, jeli. Dobro smo ušli u utakmicu, protivniku nismo dali da se razmaše, praktički nismo dali da dođu do naših 16 metara, ovom prilikom bi čestitao svim igračima, treneru i svim prijateljima kluba koji su nas bodrili ovih dana. I nadam se da ćemo ostati u ligi, jel? Ima još kola do kraja, ima još utakmica i ja vjerujem u nas, vjerujem u ovu ekipu i mislim da možemo to ostvariti. Poslije povijesne domaće pobjede Zmaju je uslijedilo teško gostovanje u Metkoviću na kojem su igrači trenera Carevića pokazali izniman karakter i ostvarili pobjedu protiv favorizirane Neretve.
Zasigurno, ovakav uspješan niz nije stvar slučajnosti. A kako je viđenje dosadašnjeg dijela sezone i što možemo očekivati u idućim kolima, reći će nam prvi strateg Crvenih, Slobodan Carević. Pa kako mislim, u prvom redu da smo okupili ljude, igrače koji žele, koji su motivirani, a što je najvažnije, mi smo radili ovu zimu, uistinu, što sam rekao, da nas jedno može spasiti jedan ludi rad. To smo napravili ove zime, gdje smo radili cijelu zimu dva puta i to je zapravo sada plod, rezultat tog rada. Sad smo se priključili, imamo neke realne šanse, bez obzira koliko ekipa ispada. Ove tri zadnje utakmice smo odigrali uistinu na visokoj razini. Međutim, jedan kiks, mi smo svjesni toga, jedan kiks nas vodi opet ondje gdje smo bili. Baškovoška je Uranija u 18. kolu 4. Hrvatske nogometne lige ugostila momčad Vinjana. Do odlaska na odmor nije bilo zgodita kada bi se u nastavku ekipa Uranija razbudila i ranim pogotkom načela mrežu Vinjana. Do kraja utakmice Uranija je postigla još tri pogotka kojima je osigurala nova tri boda i mjesto u sredini tablice četvrtoligaškog društva. Šta reći nakon ovakve utakmice, nego samo riječ pohvale na račun mojih suigrača koji su odigrali stvarno jednu vrhunsku utakmicu i protivnika praktički ostavili bez jedne prilike. U 17. kolu 4. Hrvatske nogometne lige na Tuševskoj Slatini odigrana utakmica između Jadrana i drugoplasiranog Omladinca iz Vranjica. Na samom otvaranju utakmice rano vodstvo gostiju nagovijestilo je loš dan za Tuševljane. Do kraja utakmice Omladinac je opravdao status favorita i postigao još tri zgoditka. Počasni pogodak za Jadran postigao je Stojan Herceg. Nekoliko dana poslije Jadran je gostovao u Kaštel Gomilici gdje je na noge došao domaćem Gošku. Izgleda da je igranje utakmica srijedom i nedjeljom uzelo danak igračima trenera Ševelja koji su na gostujućem terenu poraženi rezultatom 3:0. Jadran se za razliku od prvenstva puno spretniji i kvalitetniji pokazao u drugom kolu kupa gdje su na Slatini odmerili snage s trećeligašem Primorcem. Jadran je već u prvom poluvremenu s 4 pogotka u mreži gostiju riješio pitanje pobjednika i prolazak među 8 najboljih momčadi u Županiji. Nakon pobjede protiv ekipe Vilanija iz Rijeke, makarski su ragbijaši u prvoj polufinalnoj utakmici ugostili momčad Zagreba. Igrači Zdenka Rose boljom su igrom, pogotovo u prvom poluvremenu, otišli na odmor s rezultatom 21:0. U nastavku utakmice Makarani su nedostatak snage nadoknadili velikom borbenošću, te su do kraja utakmice uspjeli povećati prednost konačnim rezultatom 36:10. Odlična igra i povoljan rezultat trebali bi biti dovoljna prednost pred uzvratni susret koji se igra 7. travnja u Zagrebu. Makarske rukometašice u proteklom su kolu druge rukometne lige ostvarile pobjedu protiv Kaštela rezultatom 27:23. U jednom od loših ovosezonskih izdanja hotelijerke su na poluvremenu imale 2 gola za ostatak. Ipak iz svlačionice kao da je izašla nova ekipa koja je čvršćom obranom i sigurnom vratarkom Pletikapom unijela preokret. Već nakon 10 minuta domaće su igračice spretnim kontrama i dobrim solo akcijama okrenule rezultat te zadržale vrijedne bodove u Makarskoj. Kao i obično, najbolji strijelac u redovima Makarki bila je Milka Divić sa 7 pogodaka. Drugi međunarodni kickboxing turnir Makarska Open u organizaciji kickboxing kluba Mavaši održan je prošle subote u Makarskoj gradskoj dvorani pod pokroviteljstvom Splitsko-dalmatinske županije i uz velikodušnu pomoć Makarskog hotela Biokovo. Na tri tatamija i ringu tijekom dana svoje boriličke vještine pokazale ukupno 290 boraca iz više od 20 klubova iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Mađarske i Njemačke. Borci iz Makarskog Mavašija pokazali su nadmoć te su se na posljedku okitili s ukupno 14 zlatnih medalja. Šlag na kraju večeri bila je borba po K1 pravilima u kojoj su snage odmjerili Nikola Mejaš iz Splita i Mavašijev Ante Majić. U sve tri runde Gazilje Vještičenik pokazao dominaciju koju je ukrunio pobjedom na drugom turniru Makarska Open. Nešto više o samom turniru i očekivanjima za sljedeći Makarska Open rekao nam je trener i svjetski prvak u redovima Mavašija Pero Gazilj. Evo, taman je završilo natjecanje, bilo je preko 350 natjecitelja, točno ne znam koliko kluba još nismo uspjeli vidjeti. Sve u svemu ove godine, recimo, dovukli smo 60 Slovenaca, što je zainteresiralo, znači dolazak u Makarsku u lijepo vrijeme,
Sve u svemu super smo odradili organizaciju koji i prošle godine, ali smo ove godine bolje jer smo znači, greške neke ispravili. Naša dica su napravila odličan posao što se tiče rezultata. Imamo i Mađare ovdje, onaj najuspješniji tim Kirali, došli su ovdje. Uglavnom, evo, Makarska će postati do godine, znači ide, tako, ide turnir najvjerojatnije u peti mjesec jer ljudi znači, žele turnir privući Makarsku u Makarsku jer radi sunca, radi plaže, plus ova organizacija je bila na vrhunskom nivou što se može dičiti svjetski kup ili bilo ko u svijetu što organizira ovakve turnire. Na kraju smo još jednog izdanja Panorame Makarske rivijere. Budite s nama ponovno za 14 dana.